sam kod ekipe Crne Gore koja je vesela i vedra bez obzira na rezultat. Je, rekli su bolje da ih ništa ne pitam. Vrijeme je za malo odmora, gdje ćemo se najbolje odmoriti ako ne u zemlji gdje se najdulje i najljepše odmara, u Crnoj Gori. Idemo vidjeti i vidjeti kako se pripremala ekipa Herceg Novog na otočiću Mamula. Mjesto radnje, Herceg Novi. Vrijeme prije 15 dana. Totalno ludo. Je mi okej frizura, je li sve u redu? Je me vidite? Režija, režija, me čujete? Da, da, čujemo se. Digni mi ton. Idemo. 3, 2, 1. Poštovani gledalci televizije Crne Gore, veliki pozdrav iz Herceg Novog. Odakle, kao što znate, ekipa koja će našu zemlju predstavljati na velikom međunarodnom finalu Jadranskih igara u Biogradu. Oni su počeli svoje pripreme, a šta to rade, vjerovatno će nam reći neko od njih. Kao što vidite, ostavljamo porodice, prijatelje, mještane i idemo na 15-dnevnu izolaciju na Mamulu. Teške pripreme za Jadranske igre. Dakle, očekuje ih karantin 15-dnevni u bivšem zatvoru na Mamulu, odakle ćemo se i mi javiti u živo. Ispraćaj velikana na... Da, da, upravo onaj tamo daleki otočić digao je mještane na noge. Znate li što znači za nas ove Jadranske igre? Ma sve nas znače, sve! Cijeli Herceg Novi je za ekipu Crne Gore i moraju pobjediti, jer smo najbolji na Jadranu. Treniraj, treniraj! Dobro jutro, poštovani gledalci, evo javljamo se ponovo, proteklo je nekoliko dana, naša ekipa je zaposjela Mamulu, ovdje je atmosfera totalno ludilo. Spremamo se napolno, nije crnogorski kako ste očekivali, da odmaramo, da se sunčamo, da se kupamo, mi treniramo, ustajemo ranom zorom, vrijedni smo. Dobro, hvala, dakle, toliko za sada i do sljedećeg javljanja, nadam se da ću preživjeti, mada bih volio da im se priključim. Priključili bi im se mnogi jer izolirana ekipa na otočiću Mamula postala je prava atrakcija. Danima su zahtjevi za organiziranim posjetima jadranskim zatočenicima zatrpavali lokalne turističke agencije. Alo, režija. Šta je ovo? On je 8 dana s njima potpuno poludio. Ma znate šta? Odoh i ja u Biograd. Pusti reklame. Pa šta će... Mirko ovdje kad je Nebojša dovoljan da mogu je voditi cijelu ovu emisiju. Ali i Vlado Gojković, reprezentativa Crne Gore u vaterpolu, je li tako? Jeste, u vaterpolu. Koliko medalja do sada ste osvojili? Pa bilo je preko 20. Najznačajnija? Pa svjetsko zlato, olimpijsko srebro, evropsko zlato. Aj, Vlado moj, Vlado, bit će bolje još do kraja, je li tako? Bit će, moramo se popraviti, loše smo krenuli, ali prvo na prvo mjesto je zabava i ovaj lijep ambijent. Eto, sad slijedi jedna igra koja možda vama Crnogorcima neće pasati jer to je igra u kojoj treba trčati. Sva sreća, pa neće trčati ljudi, već magarci. Utrka magarci.